Ekime krenula prije dva tjedna iz Novog Jelkovca. Nakon onog odurnog govora našeg slučajnog predsjednika, koji nadam se nitko od nas ovdje nije birao. Ja se nadam. Nije. Jer netko ne smije baciti ničiju ploču, nek ide baca ploče agresora na našu domovinu. Nažalost, rane je ponovno otvorio, a rane se otvaraju ako nisu zacijeljene. Ovu velikosrpsku agresiju koja je nastala 1991. ne možemo zaboraviti. Pogotovo mi koji smo nekoga izgubili u Domovinskom ratu. Netko koji ima još nestale, kao ja. Nećemo dopustiti, makar se osobno trebala boriti do zadnjeg trenutka, da ničije ploče, pogotovo naših branitelja, se ne bacaju. Oni to nisu zaslužili. Oni su naši heroji. Zato vas molim, ako možete, svaki ponedjeljak, sljedećih mjesec dana još odvojite, da izguramo ovo do kraja, u svakom kvartu da spalimo svijeću, a za zadnje paljenje svijeća ću vas pozvati na Markov trg. Pred onog gospodina Svilenoga, koji je naš premijer, ako se osudi, nek dođe skupa s nama zapali svijeće našim herojima. Ne smijemo dopustiti da neko govori da oni koji su 1991. branili našu domovinu, da su branili neku drugu državu. To je bila 45. koju svi znamo. 1991. branjena je ova naša Hrvatska, u kojoj će ovi mladi naraštaji rasti. A nadam se da neće otići iz nje kao mnogi sad otišli. Hvala našem Crvenkapi, što je bio jedan od onih heroja koji je život dao za ovu domovinu. Hvala svim brigadama koji su nas od 1991. a i kasnije, koji su od Dubrovnika preko Like, Gorskog Kotara, sve do Vukovara branili našu domovinu kroz sve vojno-redarstvene akcije. Hvala im. Hvala svima još jedan put što ste došli.